Gospođo predsjednice, evo za početak želio bih izraziti sućut obiteljima žrtava posljednjeg napada Boko Harama koji se odvio u Nigeriji prošloga tjedna. Stotine tisuća djece moralo je dosad pobjeći iz svojih domova u Nigeriji zbog Boko Harama i zato moramo podržati Nigeriju i njezinu vladu u nastojanjima i u borbi protiv Boko Harama i u tom smislu pozdravljam odluku i Konferencije predsjednika da se pozove predsjednika Buharija da sljedeće godine dođe i u ovaj Parlament. Potrebna je naravno humanitarna pomoć, ali isto tako moramo pomoći nigerijskoj vladi da odgovori i na uzroke krize i konflikata, na ekstremno siromaštvo, ogromne socijalne nejednakosti i na endemsku korupciju, jer je neprihvatljivo da tako bogata zemlja u prirodnim resursima ima gotovo 2/3 stanovništva ispod granice ekstremnog siromaštva, a to je zapravo plodno tlo za radikalizam kakav sada viđamo u Nigeriji. Zato mislim da i Komisija bi trebala unutar IDF a posebno naglasiti važnost borbe protiv korupcije. Hvala vam. Köszönöm. Ezzel a catch the eye eljárásnak a végére értünk, és megadom a szót Stylianides biztos úrnak, hogy zárja a témát. Thank you, Chair. Dear colleagues, thank you for giving me the opportunity to comment on the humanitarian situation in northern eastern Nigeria, in particular that